Sve što mislite da znate o mjesecu je laž. Desetljećima su nam NASA i druge velike agencije pokazivale mirnu sferu, ali nakon 53 godine odsutnosti 4 ljudi vratilo se s druge strane s jezivim svjedočanstvima. Ono što je Artemis II zabilježio u tom ponoru radio tišine dovodi u pitanje svaku kartu i svaku teoriju koju smo konstruirali. Od izvora topline koji ne bi trebali postojati do ožiljaka koji izgledaju poput otvorenih rana u tkivu svemira, daleka strana mjeseca prešla je put od misterije do prijetnje našem razumijevanju svemira. Pripremite se, jer ono što su tamo vidjeli mijenja pravila igre. Pretplatite se sada i lajkajte, jer ovo objašnjenje nećete pronaći nigdje drugdje. Krenimo! Misija Artemis II nije bila samo probni let. Bio je to frontalni sudar s nepoznatim koji je započeo 1. travnja 2026. godine. Poletjevši iz svemirskog centra Kennedy u 18:35, najmoćnija raketa ikad izgrađena, Space Launch System zagrmila je s 4 milijuna kilograma potiska. Na brodu su 4 pionira, Reed Wiseman, Victor Glover, Christina Koch i Jeremy Hansen, postali prvi ljudi koji su napustili sigurnost zemljine orbite u više od pola stoljeća. Odabrana putanja bila je slobodan povratak, kružno putovanje gdje mjesečeva gravitacija djeluje kao nevidljiva spasavajuća linija, osiguravajući da će čak, i ako motori zakažu, svemirska letjelica biti odbačena kući. Ali ta tehnička sigurnost nije ih pripremila za apsolutnu samoću koju su iskusili leteći iznad daleke strane mjeseca, samo 751 km iznad površine. Ovaj precizni manevar testirao je ne samo čvrstoću metalne strukture kapsule, već i psihološku snagu muškaraca i žena koji su znali da su u tom trenutku dalje od bilo kakve ljudske pomoći nego itko u povijesti. Svemirska letjelica Orion postala je mali mjehurić života usred oceana zračenja i praznine, gdje se svako škripanje metala činilo pojačanim tišinom kozmosa. Astronauti su izvijestili da nedostatak atmosfere eliminira svaki osjećaj udaljenosti, čineći da su lunarne planine na dohvat ruke, optička iluzija koja je pojačala percepciju opasnosti i čuda. Dok je Orionova svemirska letjelica klizila u zonu isključenja komunikacija, Zemlja je potonula ispod lunarnog horizonta, ostavljajući astronaute u potpunom mraku 40 minuta. U tom intervalu, bez naredbi iz Houstona ili telemetrijskih signala, postali su najizoliranija bića u povijesti. Ispod njih protezao se krajolik, koji je izgledao kao da je pretrpio nezamislivo drevno nasilje. Za razliku od strane koju vidimo svake noći, ukrašenu mirnim morima tamnog bazalta poznatim kao Marija, druga strana je kaotičan zid kratera nagomilanih na kraterima. To je vizualni dokaz 4 milijarde godina neumoljivog bombardiranja. Victor Glover, čiji je glas pukao prije nego što je signal izgubljen, opisao je Terminator, tu liniju gdje se dan susreće s noću, kao mjesto natopljeno mračnom magijom, gdje su sjene toliko duboke da nalikuju crnim rupama sposobnim progutati cijelu svemirsku letjelicu i odvući je ravno u jezgru mjeseca. Ova tama nije samo odsutnost sunčeve svjetlosti. To je gusta praznina koja kao da proždire svaki pokušaj ljudskog razumijevanja, crnilo koje služi kao podsjetnik da svemir nije igralište, već groblje kolosalnih udara koji su oblikovali povijest sunčevog sustava. Astronauti su izvijestili da je sunčeva svjetlost udarala u rubove kratera gotovo zasljepljujućom oštrinom, stvarajući tako silovit kontrast da se ljudsko oko mučilo pronaći stabilnu referentnu točku, iskustvo koje je Christina Koch usporedila s letom iznad uništenog krajolika osvijetljenog reflektorom stadiona. Asimetrija između dviju strana mjeseca jedna je od najuznemirujućih misterija moderne znanosti. Dok bliža strana ima prostrane vulkanske ravnice, daleka strana posjeduje jedva 1% te stijene. Znanstvenici teoretiziraju da je kataklizmički udar u blizini južnog pola poslao unutarnji toplinski val koji je gurnuo radioaktivne materijale prema strani okrenutoj Zemlji, ostavljajući koru deblju od 50 km na suprotnoj strani. Ali ono što je najstrašnije nije ono što je gore, već ono što leži ispod. U bazenu južnog pola Aitken, krateru toliko ogromnom da bi pokrivao područje od Teksasa do Virginije, otkrivena je masovna anomalija zakopana 300 km duboko. To je gusta metalna struktura teška 2,18 kvintilijuna kilograma, što je otprilike ekvivalentno 5 puta zakopavanju velikog otoka Havaja ispod površine mjeseca. Ova masa je toliko teška da fizički deformira dno bazena, tonući ga gotovo kilometar prema središtu satelita. Planetarni geolozi se pitaju gledamo li ostatke protoplaneta koji se ugradio u mjesečevu jezgru i nikada nije probavljen.
metalni metak, koji je tamo zaglavljen kao podsjetnik na nasilje kojim je nastao naš kutak svemira. Ova koncentracija gustoće mijenja lokalno gravitacijsko polje na takav način da je svemirska letjelica Orion iskusila male varijacije u brzini, neku vrstu nevidljivog privlačenja iz unutrašnjosti mjeseca koje je posadu podsjetilo da lete iznad nečega masivnog i nepoznatog. Nadalje, instrumenti na brodu otkrili suptilne seizmičke vibracije koje dolaze iz ovog područja, što sugerira da mjesec možda još uvijek prolazi kroz unutarnje prilagodbe uzrokovane ogromnom zakopanom masom, pokazatelj da satelit nije toliko inertan koliko smo nekada mislili. Tijekom preleta, posada Artemis II primijetila je detalje koje ni jedna robotska kamera nikada nije snimila s takvim intenzitetom. Kristina Koch istaknula je nedavne kratere koji su sjali zasljepljujućom bijelinom, kao da je netko probio sjenilo, otkrivajući jezivu geološku svježinu. Također su fotografirali Rainer Gamma, taj misteriozni bijeli vrtlog koji izgleda kao da je naslikan na tamnoj stijeni. Nije to vulkan ili udarni krater, već ravni magnetski potpis koji se poravnava s dijelovima magnetizirane stijene u kori. Mjesec nema globalno magnetsko polje, ali ovi magnetski duhovi sugeriraju da je nešto štitilo satelit u prošlosti, a danas djeluju kao nevidljivi štitovi protiv solarnog vjetra, stvarajući uzorke koji prkose logici navodno mrtvog svijeta. Ove spirale svjetlosti nalikuju šaputanju magnetskog polja koje je nestalo prije eona, ali čiji otisak i dalje odbija nabijene čestice, štiteći dijelove lunarnog tla od solarne erozije i stvarajući vizualni kontrast koji se čini gotovo umjetnim. Astronauti su primijetili da ove oznake sjaje različitim intenzitetom ovisno o kutu svjetlosti, što sugerira kristalni ili metalni sastav u površinskoj prašini koji još nije analizirala nijedna robotska misija. Glover je nagađao mogu li ove magnetske anomalije biti ostaci unutarnjeg dinama koji je nekoć stvarao zaštitno polje, postavljajući pitanja o tome kako i zašto je nestalo te kakve to implikacije ima za buduću ljudsku kolonizaciju. Ono što je istinski zbunilo analitičare na Zemlji bile su varijacije boja koje su astronauti opisali. Kroz Orionove prozore uočavali su suptilne nijanse zelene, smeđe i plave koje digitalne fotografije obično spljoštavaju. Ove boje ukazuju na složene mineralne sastave i kemijske procese koje još ne razumijemo u potpunosti. Ali postoji nešto drugo što ubrzava puls geologa. Toplinska anomalija širine 50 km na suprotnoj strani, koja je 10 stupnjeva Celzija toplija od svoje okoline. Izvor se čini divovskim zakopanim blokom granita. Na Zemlji granit zahtijeva tekuću vodu i tektoniku ploča da bi se formirao, dvije stvari koje mjesecu potpuno nedostaju. Postojanje ovog materijala sugerira da su prije 3,5 milijardi godina postojali aktivni vulkani, koji su možda još uvijek zadržavali preostalu toplinu, što postavlja pitanje što je još vruće i aktivno u tim zatvorenim dubinama. Ova latentna toplina je anomalija koja razbija paradigmu mjeseca kao geološki mrtvog tijela, sugerirajući da se energetski procesi još uvijek odvijaju unutra, emitirajući toplinsko zračenje prema površini koja bi trebala biti ledeno hladna. Posada je koristila infracrvene kamere za mapiranje ovih vrućih točaka, otkrivši da toplina izgleda dolazi iz dubokih pukotina koje povezuju plašt s vanjskom korom, što sugerira sustav toplinskih otvora daleko aktivniji nego što je bilo koji prethodni model predvidio, a koji bi mogao ukazivati na prisutnost magmatskih jezera na dostupnim dubinama. Opasnost za posadu nije dolazila samo od onoga što su vidjeli, već i od onoga što nisu mogli zaustaviti. Mjesec nema atmosferu ni magnetsko polje koje bi ga zaštitilo, pa svaka čestica kozmičkog zračenja i svaki mikrometeorit izravno udara u površinu. Tijekom potpune pomrčine Sunca promatrane iz orbite, koja je trajala 54 minute, Jeremy Hansen i Reed Wiseman izvijestili su da su vidjeli bljeskove svjetlosti na površini, stvarne udare meteorita koji se događaju u stvarnom vremenu. Ovi događaji, poznati kao prolazni svjetlosni fenomeni, prolazni su bljeskovi koji pokazuju da je mjesec još uvijek pod stalnim bombardiranjem i da je njegova površina dinamično i opasno okruženje. Nadalje, astronauti su se suočavali sa stalnom prijetnjom galaktičkih kozmičkih zraka, čestica visoke energije koje putuju gotovo brzinom svjetlosti i mogu prodrijeti kroz trup svemirske letjelice, pa čak i kroz mrežnicu očiju, uzrokujući sablasne vizualne bljeskove iza zatvorenih kapaka.
Zastrašujuće je iskustvo shvatiti da, čak i zatvorenih očiju, svemir bombardira vaš živčani sustav subatomskim projektilima koji prolaze kroz vaše tijelo kao da ne postojite. Ljudska biologija se testira u okruženju za koje nikada nije dizajnirana, mjestu gdje sunce ne samo da daje svjetlost, već može postati nevidljivi krvnik u nekoliko sekundi. Senzori zračenja kapsule registrirali su neobične skokove tijekom preleta, prisiljavajući posadu da se skloni u najzaštićenija područja Oriona dok su promatrali krajolik koji je, činilo se, aktivno odbijao prisutnost života. Osjećaj ranjivosti koji je Wiseman opisao kao goloću pred bijesom kozmosa. Dok je svemirska letjelica završavala svoj gravitacijski ples, astronauti su također promatrali enigmatične lava cijevi, goleme podzemne tunele koji bi mogli smjestiti cijele gradove ispod površine. Ove špilje, nastale drevnim rijekama vatre, ostaju poput katedrala praznine, čekajući da budu istražene. Neki od ovih ulaza ili jama mjere 100 metara u promjeru, ponori koji vode u podzemni svijet gdje je temperatura konstantna, a tišina apsolutna. Istovremeno, prisutnost međunarodnih misija poput JF-20 ili kineskih misija Chang'e u krateru von Karman naglašava da je skrivena strana sada novo bojno polje za znanje. Kina je već donijela uzorke s daleke hemisfere, otkrivajući minerale poput olivina koji potječu izravno iz dubokog plašta, potvrđujući da je mjesec u prošlosti bio rastrgan do svoje jezgre. Podaci prikupljeni misijom Artemis II sugeriraju da ove lava cijevi nisu izolirani kanali, već tvore međusobno povezanu mrežu koja prolazi kroz veći dio mjesečeve kore, nudeći potencijalno utočište od ekstremnog zračenja na površini. Međutim, tama unutar ovih jama je apsolutna, a astronauti su opisali osjećaj da su ove rupe vrata u vulkansku prošlost koja još uvijek krije zaključane tajne, ponore koji pozivaju na istraživanje, ali i potiču drevni strah od nepoznatog što vreba u dubinama izvanzemaljskog svijeta. Posada je također primijetila kako teren na suprotnoj strani izgleda mnogo neravniji, s planinama koje dosežu visinu od 800 metara, konkurirajući Mount Everestu. Ti vrhovi hvataju sunčevu svjetlost, dok podnožja kratera ostaju u vječnoj noći, mjesta gdje je vodeni led mogao biti zarobljen milijardama godina. Jeremy Hansen snimio je fotografije visoke rezolucije kratera Vavilov, čija je struktura toliko savršena, a stjenke toliko strme da se čini da prkose lunarnoj gravitaciji. Svaka fotografija poslana putem mreže dubokog svemira otkrila je da mjesec ima grubu, gotovo organsku teksturu, poput stare kože koja je zacijelila od bezbrojnih rana. Astronauti su osjećali kao da ih mjesec promatra koliko i oni njega. Osjećaj kao da su uljezi u utočištu zamrznutog vremena koje nije uznemiravano vjetrom ili kišom otkako je život na zemlji započeo. Također su primijetili čudne rasporede stijena i ono što je izgledalo kao prirodne terase nastale hlađenjem magme. Strukture toliko geometrijske da su na trenutak natjerale posadu da posumnja u njihovo potpuno prirodno podrijetlo, što je potaknulo uznemirujuću mogućnost da mjesec krije geološke formacije koje prkose konvencionalnim objašnjenjima i zahtijevaju izravan pregled da bi se u potpunosti razumjele. Posada je pomno dokumentirala te formacije, znajući da će njihova opažanja biti ključna za planiranje budućih istraživačkih misija koje će pokušati razotkriti te misterije. Konačno, dok se Orion izranjao iz tišine, a Zemlja se ponovno pojavljivala kao krhki plavi mramor koji tone ispod lunarnog horizonta, posada je shvatila da mjesec nije inertni objekt na nebu. To je stvarno mjesto, s poviješću nasilja i tajni koje tek počinjemo otkrivati. Podaci s Artemide 2, od fotografija visoke rezolucije do uzoraka koštane srži izloženih zračenju, činit će osnovu za buduća ljudska slijetanja. Stoljećima smo zurili u istu stranu mjeseca, pretpostavljajući da je ostatak satelita isti, ali to bi bilo kao da posjetimo pustinju i tvrdimo da poznajemo cijeli planet. Daleka strana je prava arhiva sunčevog sustava, tiho prisluškivačko mjesto gdje buka naše civilizacije ne može doprijeti i gdje rani svemir još uvijek šapuće svoje tajne putem radiofrekvencija koje se mogu čuti samo tamo. Ova tišina je dragocjeni prirodni resurs, prozor u najdalju prošlost svemira, zauvijek blokiran Zemljom. Po povratku, ova 4 astronauta donijela su ne samo tehničke podatke, već i novu perspektivu o našoj vlastitoj krhkosti i sigurnost da nas tamo vani čeka mjesec s pitanjima na koja još nismo pronašli odgovore.
Svaki centimetar terena koji promatraju pojačava ideju da je mjesec asimetričan i neprijateljski svijet, prirodni laboratorij epskih razmjera koji drži ključeve našeg vlastitog opstanka kao međuplanetarne vrste, stalni podsjetnik da se naše razumijevanje svemira neprestano razvija i da mjesec, naš stalni pratitelj, još uvijek ima moć iznenaditi nas i prestrašiti svojim tajnama skrivenim ispod površine koja krije povijest kozmičkog nasilja. Ako vas je ovo putovanje u srce lunarne tame zaokupilo, pozivam vas da se pretplatite i uključite obavijesti. Vidimo se u sljedećem videu.